Plivački maraton Raslina održava se od 2010. godine u organizaciji Društva športske rekreacije Raslina. Organizatori su zaljubljenici u sport koji promoviraju vrijednosti proizašle iz sporta, kao što su fair play, prijateljstvo i tolerancija među mladima i starima, profesionalcima i rekreativcima. Maraton se održava u mjestu Raslina pokraj Šibenika na prekrasnom Proklenskom jezeru, vrlo pogodnom za plivanje, a njegova dužina iznosi 5 km, što ga čini jedinim maratonom takve dužine u Šibensko-kninskoj županiji, te jednim od rijetkih koji se pliva u bočatoj vodi. Samo 4 godine postojanja Plivački maraton u Raslini postao je jedan od najposjećenijih u Hrvatskoj, te se može pohvaliti sa međunarodnim karakterom i rastućim brojem natjecatelja u sve 4 godine održavanja. Nikad više utrka, nikad više plivača, nikad veće zadovoljstvo. Sve skupa 175 plivača i plivačica je sudjelovalo na ovogodišnjem maratonu. Prvo mjesto ove godine je odnio Marin Milan iz KDP-a Split s rezultatom od 1 sata, 3 minute i 48 sekundi. Na drugom mjestu je Dino Špadina iz KDP-a Split, do cilja je stigao 4 sekunde nakon Marina s rezultatom od 1 sata, 7 minuta i 48 sekundi. Treća je Karla Šitić također iz KDP-a Split i to sekundu kasnije od drugog mjesta sa rezultatom od 1 sata, 7 minuta i 49 sekundi. Drugi u muškoj konkurenciji je bio Splićanin Duje Špadina, a treći Aljoša Pribac iz Slovenije. Kod žena druga je bila Čehinja Magda Okurkova, a treća Izabela Belamarić. Vidimo se ponovo i to na Plivačkom maratonu Raslina 2015.